Vidjet ćemo odmah, čini se tamo sa brojem 3.30 številka Andreja Poklar, Slovenija, kreće Parajt, Ređebašić, Ane Barić, Mane Barić, Drakčević, Nina. Evo vidjet ćemo sada prolaz prvog kruga, to je negdje na 1.10, dakle prvih 200 metara, minuta i 10, što bi odgovaralo ritmu negdje od 5.30 po kilometru, kako sada. Imamo posljednji krug za dvojac. Odnosno pobjednice u kategoriji mlađih juniorki. Sada je, bit će to negdje na posljednji kilometar na 5.20, tako da će Ređebašić čini se pobijediti utrkom negdje na 17 minuta. Vidjet ćemo, evo možda još koja sekunda ispod, negdje na 17 minuta Ređebašić. Evo, 45, Vanja Jerčić. Ovdje 10.48, Aldrik Lucijere, sada Jerčić na trećem mjestu ove skupine koju prevodi Željko Havlik. Još 4 kruga, Marko Dimitrijević, Ina Muzinjevac. Ludvig Jerčić, broj 45. Vačković, još 4 kruga. Kazić korektno je ova voda po drugoj stanci, tako da propuštao je podaće drže po 10, nesuškajno 15-10, Marko. Evo ga, Ludvig Jerčić, jedan pljesak, završava 15 krugova, 27. Startala je. Vrijeme negdje čak možda ispod 15 minuta, evo negdje na 14. Sad ćemo pratiti prolaze da vidimo. Odmah je tamo krenula. Bio Prevedar i posljednjih 50 metara. Biće to utrka ispod 12 minuta. Evo, novi poboljšanje novog hrvatskog mlađeg kadetskog rekorda, nesužbeno 11.44. Evo, Tija Požga je završila na 12.31. 12.31 za mlađi kadeti Limač iz slijede 11.20 od Mini Prevedar. Mija u cilju 13.06 nesužbena, 13.06. Medved je na drugom mjestu. Čestitke, Limač top. Raščanin će čini se biti prva, ali finiš Pušić i Radić, sjajna utrka. Raščanin ulazi prva kroz cilj, a Pušić i Radić, da vidimo Pušić čini se, Pušić pa Radić.